Ako ste ikad bili u Francuskoj ili pratili vijesti o ovoj zemlji, vjerovatno ste čuli za velike požare koji su zahvatili zemlju. Na kraju ću ti pokazati kako ovi požari utiču na stanovništvo i što se može učiniti da se spriječi širenje vatre. Ja sam vaš domaćin, a sad želim da počnemo sa našom pričom o vatri koje grižu Francusku. Požari su u Francuskoj postali redovna pojava, posebno tokom ljetnih mjeseci. One su uzrokovane kombinacijom visokih temperatura, suše i jakog vjetra. Požari su posebno intenzivni u jugozapadnom dijelu zemlje, gdje su borove šume posebno sklone požarima. Jedan od najgorih požara u recentnoj istoriji Francuske bio je onaj koji se dogodio u oblasti Landas, gdje je izgorjelo preko 20.000 hektara šume. Ali kako nastaju ovi požari? Najčešći uzrok su ljudske greške, kao što je nepažnja pri paljenju vatara ili bacanje cigaretnih filtera iz automobila. Također, česti su i slučajevi namjernog paljenja šume, što je težak zločin koji može imati ozbiljne posljedice. Požari također mogu biti uzrokovani udarom munje ili drugim prirodnim uzrocima. Što se može učiniti da se spriječi širenje vatre? Prvo, važno je educirati stanovništvo o opasnostima požara i kako se oni mogu spriječiti. To uključuje kampanje za podizanje svijesti o požarima, kao i praktična edukacija o tome kako se vatra može kontrolirati. Također, važno je što prije reagovati u slučaju požara, kao i imati dobro organizovan sistem za gašenje. Na kraju ću ti pokazati kako ovi požari utiču na stanovništvo i što se može učiniti da se spriječi širenje vatre. Ako ovi požari nastave, mogli bi imati ozbiljne posljedice po okolinu i stanovništvo Francuske. To bi moglo dovesti do gubitka stambenog prostora, kao i ekonomskih gubitaka. Stoga je važno što prije reagovati i učiniti sve što je u našoj moći da se spriječi širenje vatre. Ako voliš trending teme, top liste i viralne priče, zapratite Top Klik i uključite zvonče.